ženem pod nebom ljubavi s obrisima kraha. Kad kleknem tiho kao putnik bez daha, na putu koji sam krenuo stanem. I kad se ružna riječ ne daju prisati, više ništa iznutra ne blaži, već peče. I kad je teško shvatiti, došlo je veće što ne da živjeti, voljeti, disati. Što dalje bez tebe, kralj bez krune, bit će bez smisla, oko bez vida i sjaja, prosjak bez puta, gitara bez strune, nebo bez zemlje, početak bez kraja. U tužnoj bici ostati kukavica, u čudnoj priči nekih tamnih strana probuditi se jednog bijednog dana ko čovjek bez obrasa, snova i lica.